Ja sam doktorka Branka Purlija, doktor, specijalista psihijatar, aktuelni direktor Doma zdravlja u Baru. Trudim se po svojoj savjesti da svoj posao radim stručno i odgovorno, ali iskreno jedina nezamjenjiva uloga na ovozemaljskom svijetu mi je uloga majke. Demokratska partija socijaliste je u posljednje vrijeme pogrešno interpretirana kao ateistička partija, kao partija koja dijeli ljude na vjerujuće i nevjerujuće. Ne, to nije istina. U Demokratskoj partiji socijalista ne postoje takve podjele kao ni vjerske i nacionalne podjele. Postoji samo podjela na ljude i na neljude. Psihijatrijska profesija me obavezuje da poznajem i liječim različite mentalitete, da jako dobro poznajem i poštujem i Kuran i Bibliju. Poručila bih svim građanima da ni za šta na svijetu ne daju svoj unutrašnji mir, da ga čuvaju kao nešto najdragocjenije. Ne dozvolite spoljašnjim burama da uplivaju u vas. U ime Demokratske partije socijalista poručujem vam, budite svoj gospodar.